Pozdrav i Aleks, Ermina. Hvala Ermina, pozdrav za Čaleta, Kevu i Davida. Pozdrav za Viparu. Evo ti imamo tražim s potpisima. Bolje dobar Rado nego loš mrak. Bolje Aleksandar Dolivano među vami. Bolje biti vrtan pjer Aleksandar nego vrtan Hvala Dolivano. Pozdrav za Osmana i porodicu Karić, hvala ti brato. Miki, legao sretan ti rođen, želimo ti puno zdravlja, jer vam budeš uvijek lijep i nasmijen.